Hvala Ivani. Podsjetit ću da smo mi prije godinu dana uputili prijedlog za opoziv ministra Beroša. Zašto? Jer su se već tada pojavile afere u zdravstvenom sustavu, afere sa javnom nabavom. Vladajući su tada odlučili stati iza gospodina Beroša. Premijer Plenković odlučio je stati iza svojeg ministra i podržati njegov rad. Što smo u međuvremenu dobili? Ništa. Od najavljene reforme zdravstvenog sustava nemamo niti R. Međutim, ono što imamo su daljnje afere u sustavu javne nabave. Uređaj koji se u privatnom sustavu naruči za manje od 5 miliona kuna, u javnozdravstvenom sustavu država plaća preko 10 miliona kuna. To je realnost i to je način na koji gospodin Beroš vodi hrvatsko zdravstvo. Prije godinu i 2 mjeseca na Odboru za zdravstvo Hrvatskog sabora gospodin Beroš rekao je da je reforma zdravstva napravljena, ali da ona stoji u ladici premijera Plenkovića. Do danas ona iz te ladice nije izašla, a zdravstveni sustav i dalje ne funkcionira, liste čekanja su sve duže, a svaki mjesec, po izjavama potpredsjednika vlade gospodina Marića, generiramo dodatnih 400 do 500 milijuna kuna novog duga. To je način na koji funkcionira zdravstvo pod HDZ-om, to je način na koji zdravstvo funkcionira pod Berošem. Kolegica Kekin govorila je o rezultatima borbe protiv pandemije. Jedna od najviših smrtnosti, jedna od najmanjih procijepljenosti. Međutim, ono što je u ovom trenutku ključno, a danas možemo o tome čitati u novinama, je koji je odgovor Beroša i HDZ-ove vlade na sve ovo loše što se događa u zdravstvu? Da li su smislili nekakav plan koji bi sustavno trebao riješiti prevenciju od nekih bolesti, kao što je primjerice bio plan 72 sata za rano otkrivanje i tretiranje raka? Ne. Da li su smislili neki plan koji bi trebao osigurati smanjivanje lista čekanja, kao što je recimo bio svojedobno program Plus? Ne. Oni su predložili povećanje participacije za bolničko liječenje sa 2 na 4.000 kuna. U doba inflacije, koja je nezabilježena od ranih 90-ih, ova vlada, umjesto da pomaže hrvatskim građanima mjerama koje bi trebale olakšati inflatorni udar na sve nas, predlaže povećanje cijena za pacijente u zdravstvenom sustavu. I zar neko doista misli da povećanje participacije za bolničko liječenje neće pratiti i rast cijena dopunskog zdravstvenog osiguranja? Sigurno hoće. I svi građani će u konačnici morati plaćati više. I umjesto da zdravstvo učinimo dostupnijim, da zdravstvo učinimo boljim, da dostupnost i liste čekanja skratimo, mi ćemo zdravstvo učiniti skupljim i nepristupačnim pacijentima. To je realnost HDZ-ovog i Beroševog upravljanja zdravstvom. I zato oni moraju otići. I prije nego što nas pitate zašto podnosimo ovakve inicijative kada kod vladajućih postoji potpora ministrima, zato što je to naša obveza. Zato što kad se ovakve situacije događaju u bilo kojem sustavu, bio to sustav upravljanja prostorom, bio to sustav obrane ili u ovom slučaju sustav zdravstva, mi moramo reagirati i moramo ukazati i moramo pokazati da stvari ne funkcioniraju, ali isto i tako dati odgovor kako ih učiniti boljim. Mi koji stojimo sada ovdje pred vama, mi ovdje okupljeni, to znamo, to možemo. I zato ćemo danas bez ikakvog srama reći zašto Beroš mora otići. A na Plenkoviću i njegovoj ekipi je da ga brane i pokušaju dokazati nedokazivo. A to, svi znamo, neće uspjeti. I na kraju će se sve svesti umjesto na snagu argumenata, na snagu ruku. Ali to nam ne daje pravo da odustanemo i to nam ne daje pravo da o ovakvim problemima kako hrvatsko zdravstvo ima i dalje govorimo. Hvala.